Orijent je rezultatski minimalno, ali igrom vrlo uvjerljivo kod kuće pobjedio goste iz Dalmacije. Na igralištu Robert Komen u 29. kolu prve HNL juniora na Podmuricama Orijent Šibenik 1-0. Utakmica je zapravo riješena već nakon manje od 4,5 minute. Korner za Orijent, naranđasti potpuno samog puštao domaćeg kapetana Tomislava Bokulića, koji glavom s 5 metara zakucava loptu u donji desni kut, vratio nemoćnog Marka Benata. Iz kornera je za ovaj gol ispostavilo se na kraju jedini na utakmici, asistirala crvena desetka Nikola Macović. I prije nego što istekla 5. minuta utakmice, na Podmuricama je bilo Orijent Šibenik 1-0. Riječani su bez ikakvih problema rješavali sve pokušaje gostiju da dođu u situaciju groziti Lea Margana, a na drugoj strani bili su daleko okomitiji i opasniji. U 12. Marko Jelić puca zamalo pored desne vratnice Šibenčana. U 16. minuti Benat jedva spašava nakon jako opasnog Jelićevog pokušaja glavom iz blizine s lijeve strane. Iz kornera zamalo autogol nakon još jedne dosta konfuzne reakcije šibenske obrane na riječki ubačaj s boka. Gosti su malo napadačkog života pokazali kada je sa 17-18 metara priprijetio Mehmeti, ali Margan je bez problema obranio udarac u njegov donji desni kut. Jelić je u 24. na nozi imao 2-0 za Orijent, ali Benat opet spašava Šibenčane. Inače, delegat je u službenom izvješću pohvalio obje momčadi na, citiramo, korektnom i sportskom ponašanju, iako je utakmica bila bitna jednima i drugima. Svaka čast je Orijentu i Šibeniku, a Orijentovoj pobjedi nema prigovora. Dosta dobra utakmica, teška, prava, prvenstvena. Mi smo prvo poluvrijeme imali smo dosta šansi, iskoristili smo samo jednu. I kaže, do kraja utakmice smo ovo izdržali, odnosno odigrali smo muški, tako da protivnik praktički nije napravio nekakvu ozbiljniju priliku. Pa evo, prije svega bih htio čestitati igračima Orijenta na nezasluženoj pobjedi. Naročito prvo poluvrijeme, mislim da mi jednostavno nismo ušli dobro u utakmicu. Nismo bili agresivni, nismo bili dobri. I sreća da je bilo samo 1-0. Iskreno, naš golman nas je spašavao. Prvo poluvrijeme smo nešto promijenili smo i na kraju i formaciju, imali smo neke šanse, nažalost nismo uspjeli dati gol, nismo uspjeli značiti, ali kažem, još jedan put čestitke igračima Orijenta na zasluženoj pobjedi. U posljednjem 30. kolu prve HNL juniora Šibenik je domaćin Sesvetama na Šubičevcu, a Orijent će za kraj odigrati četvrtu uzastopnu utakmicu na svom stadionu. Crvenima u goste dolazi favorit, drugoplasirani Zagrebački Dinamo.